Uvijek isto, na Ramljaku je uvijek isto, znači očekivanja su prvenstveno da igramo dobro, atraktivno, da prezentiramo rad naše škole, da prezentiramo stil igre Dinama i da promoviramo naše mlade igrače. Naravno, želimo zadovoljiti publiku, a uz to nezaobilazan je i rezultat. Napadamo prvo mjesto, normalno, i mislim da imamo dobrog materijala da to i ostvarimo. Turnir je jak, sudjeluju i atraktivna imena što se tiče seniorskog nogometa, naravno i juniorskog, jer Benfica je finalist ovogodišnje juniorske lige prvaka. Atletico Madrid predstavlja pravi hit u europskom nogometu i španjolskom. Udinese, Bologna, predstavnici italijanske škole nogometa, dakle čvrst nogomet, defanzivno orijentiran, i mislim da će to biti pravi izazov za naše mlade igrače. Kako za njih, tako i za nas, trenere i moje kolege u stručnom stožeru. Mi ćemo učiniti sve da prezentiramo ovo što sam vam već prije rekao. Stanje je izvanredno, atmosfera je pobjednička. To su dečki koji su već participirali u seniorskoj našoj momčadi, dakle igrači puni iskustva. Imamo, napominjem, individualnu kvalitetu i ona će doći do izražaja samo ako ćemo igrati momčadski. Ako ćemo igrati za momčad, ako ćemo igrati odgovorno, disciplinirano, onda će bez ikakve dvojbe doći do izražaja njihova individualna kvaliteta. Sve kapice i osvježi se.